Evo, uistinu mi je drago da sam mogla nazočiti jednoj erupciji natjecateljskog aparata, rekla bih, ovako u predivnom, to jest toskanskom krajobrazu ovdje u rodnom kraju velikog Leonarda da Vincija. Natjecanje Giulio Rospigliosi, koje nosi ime po jednom od najpoznatijih libretista svoga vremena, koji je poslije bio čak i papa u kratkom vremenu od 9 godina, izgradio je jedno zdanje prekrasno iz 17. stoljeća, vilu Rospigliosi, gdje se je u proteklom, dakle u cijelom ovom tjednu koje je za nama, događalo natjecanje Giulio Rospigliosi, koje nosi njegovo ime. Ja sam uistinu presretna da sam mogla sjediti uz bok zaista velikim krem de la krem pijanistima iz ovoga vremena današnjice, pogotovo naši predsjednici Pietro de Maria i Stefano Fiuzzi. Uistinu počašćena da sam mogla predstavljati Hrvatsku ovdje u ovom predivnom zdanju, poslušati desetke vrlo talentiranih, nadarenih mladih natjecatelja koji će sigurno ispisati stranice u danima koji slijede. Još samo za kraj nam slijedi finale, koje će sigurno okruniti tri prekrasna finalista. Presretna sam izborom, to su natjecatelji.